Zbor mladih Anima Una dolazi iz Franjevačke župe Blažene Djevice Marije Anđaoske iz Sesvetske Sopnice. Redovito veličaju misna slavlja na nedjeljnim misama i to smatraju svojom najvažnijom zadaćom. Voditelja, profesora Domagoja Prvačića i zbor, ujedinjuje ljubav prema Bogu i glazbi, što će se zasigurno osjetiti u izvedbi skladbe Svjetlo uskrslog. Riječi Katarine Grbovac u glazbi je profesor Prvačić, a aranžman potpisuje Toni Eteović. S nama je već zbor Anima Una. Thank you.